Zadovoljavajuće je najčešći opis stanja sigurnosti na području rada Policijske uprave Brodsko-posavske. Isto se može reći za nekoliko posljednjih dana, no ipak ima slučajeva koji privlače pozornost. Tako su policijski službenici u petak dovršili kriminalističko istraživanje zbog počinjenog kaznenog djela razbojništva koje se dogodilo 16. rujna unutar sportske kladionice na području općine Vrpolje. Za ovo kazneno djelo osumnjičene su tri muške osobe u dobi 20, 22 i 24 godine sa područja općine Vrpolje. Veći dio ukradenog novca je pronađen kod 24-godišnjaka i bit će vraćeno oštećenoj osobi. A policija ih je svi trojicu u petak oko 15 sati uz kaznenu prijavu zbog kaznenog djela razbojništva dovela na prvo ispitivanje u Županijsko državno odvjetništvo u Slavonski Brod, gdje su ispitani i protiv njih će biti proveden redovni kazneni postupak. Ono po čemu je ovo razbojništvo ipak posebno je činjenica kako jedan od počinitelja policijski službenik Policijske uprave Brodsko-posavske koji je udaljen iz dužnosti. Ako bude pravomoćno kažnjen, normalno da u našem disciplinskom postupku je kazna prekid radnog odnosa. A za sad je udaljenje od dužnosti. A da ne budu samo muški počinitelji u prvom planu, pobrinule su se dvije ženske osobe s područja Vinkovaca i to zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela teška krađa provaljivanjem. Ženska osoba u dobi od 22 godine osumnjičena je da je zajedno sa još jednom mlađom ženskom osobom s područja Vinkovaca u subotu oko 10 sati ujutro provalila u stan u centru Slavonskog Broda. Vlasnik stana je prijavio policiji da je počinitelj nakon provale u stan po prostorima razvojca ostvario otuđio zlatni nakit u vrijednosti nekoliko tisuća kuna. Policija će protiv njih, dakle, nadležnom državnom odvjetništvu dostaviti posebno izvješće kao nadopunu kaznene prijave za kazneno djelo teška krađa. Opreza nikad dosta, a očito nikako zaključavanje ponekad ne znači puno. Recimo još kako je policija zbog povećanog obima posla uslijed izbjegliče krize svoj dan ove godine mahom obilježila radno.